Dobro jutro, hvaljen Isus i Marija. Dobro ti jutro, Blanka, vazda Isus i Marija. Vidim da ti je jutro dobro. I evo, prijateljica mi je upravo u rađaoni, tako da smo svi na iglama. Novi život se rađa. Baš sam o tome malo prije razmišljala koliko je to čudesno. Čudesna tema za razmatranje. Mi govorimo često puta u duhovnom smislu o novom rođenju, ali prvo rođenje je važno rođenje, najvažnije rođenje. Mogu se drugi put roditi samo oni koji su prvi put rođeni. Baš tako. Se ti sjećaš kad si ti rođena? Kako mislite? Trenutka? Kad si ušla u svijet. Ne sjećaš, pa to nije dio našeg sjećanja. Viš kako je to zanimljivo. Mi smo ušli u svijet, ali memoriju o tom kad smo ušli, kakav je svijet bio, gdje smo ušli, nemamo mi, nego drugi imaju. Dakle, jedan važni dio našeg života, dakle, taj možda najvažniji prijelaz iz nutrine jedne žene koja me ugostila u svijet, nije dio moje memorije, nego drugih ljudi. Ako hoću znati kak je bilo kad sam ja došao u svijet, moram pitati druge ljude. Dakle, to je samo znak kako najvažnije stvari nisu u našim rukama, kako su negdje drugo. I kako memorija o nama nije položena u nas, nego na nekom drugom mjestu. Dakle, moramo otići na drugo mjesto, u drugu memoriju da bi saznao nešto o sebi. I to upućuje na to da smo mi ljudi koji neprestano živimo ne sami od sebe, nismo sebi dostatni, nego od drugih. Pada mi na pamet da mi na Božić čitamo Izaiju u kojem stoji mala rečenica gdje se kaže dijete nam se rodilo. I onda je uvijek pitanje kome se dijete rađa. Svako dijete nekome rađa. Tako evo i to malo dijete će doći tvoje prijateljice, a i tebi. Dijete uvijek nosi promjene u svijet. To su najradikalnije promjene u svijetu koje dolaze upravo rođenjem. Ako hoćemo nove ideje, ako hoćemo novu politiku, ako hoćemo nove lijekove, moramo imati nove ljude. Novi ljudi dolaze neovisno o našim planovima. Mi ne kreiramo, oni dođu u svijet iz drugog izvora. Evo, drago mi je da i ti čekaš jedan novi život preko prijateljice. Dugo je ona iščekivana i željena, tako da. Aha, lijepo. Mala Francesca. Mala Francesca, dobrodošla. Eto, iako je prošlo vrijeme doručka, mi ćemo danas pričati o jednom doručku. Mi idemo na doručak, da, idemo na značajniji doručak. I to doručak koji je Isus spremio. To je dobra uputa da Bog priprema hranu svojima ili sprema im doručak. Ima nešto u toj pripremi hrane za druge. Tko god je ikada spremao neku hranu za druge, pravio grill, pripremao doručak, ručak ili večeru, zna koje zadovoljstvo čovjek osjeća kad utaži tuđu glad. Dakle, to nije samo pitanje da ja tažim svoju glad, nego ja mogu tažiti tuđu glad. Ili drugim riječima, tuđa glad me se može ticati više nego moja vlastita glad. Ili nekad imam veći užitak nahraniti drugoga nego li sam jesti. Ja ponekad gledam, jer mi život tako da prigodu, pa gledam recimo o majku, što se s njom događa kad joj sin ili kćer dođe gladan doma i onda mora servirati ručak i stane sa strane i promatra. To je jako neobično koliko zadovoljstva u licu ima samim tim promatrajući kako je nahranila drugoga. Evo, taj moment da Isus sprema doručak svojima je važan. On je naravno važan za našu liturgiju. To je, tako kažem, pratekst za Euharistiju. Ja se sjećam
kad sam studirao teologiju, to je bila zadnja godina u Zagrebu, onda je sad već pokojni profesor Aldo Starić, jedan od profesora, i sjećam se njegove strasti kad je govorio o ovom tekstu. Dakle, možda više nego li ideje, neke sam ponio, neke sam zaboravio, vjerojatno možda pogubio više nego li što se mogu i sjetiti da sam ih pogubio, ali se sjećam njegove strastvenosti s kojom je govorio o tom kako je ovdje ukodirano ono što će kroz stoljeća kasnije u crkvi se razviti kao Euharistija. Pa bi možda iz te perspektive što to znači za Euharistiju i za naše shvaćanje bilo dobro pročitati ovaj tekst. I to možda u ovom neobičnom vremenu u kojem, evo, vjernici nemaju pristup Euharistiji i u kojem se čuju već mnogi ponekad različiti glasovi o gladi, o potrebi, o načinima kako se vratiti u mogućnost sudjelovanja u Euharistiji. To je pozadina na kojoj bi možda mogli ovaj tekst iščitati. Može, i poklapa se da je to baš upravo današnje evanđelje. Evo, to se poklopilo zato što mi smo u uskrsnoj osmini i tu se naravno čitaju evanđelja, odlomci iz evanđelja koja se tiču susreta s uskrslim, a jedan od značajnih, važnih susreta je u ovom 21. poglavlju Ivanova evanđelja koje još nosi naslov dodatak, to je dodatak nakon što je evanđelje završeno i govori o jednom susretu jednog dijela učenika, sedmorice, koji su došli na Tiberijasko jezero. Tiberijasko jezero je tamo gdje je sve počelo. Tamo su učenici ostavljali svoje mreže, ostavljali svoje lađe i krenuli za Isusom. I da su više manje 3 godine išli za njim i sad se krug zatvorio. Oni su se vratili na početnu točku i vratit će se u posao koji su ostavili. I mislim, to je povratak na početnu točku i povratak u posao koji su znali i kojim su se bavili u to ribarenje i rezultat njihova ribarenja je vrlo onako snažna slika. Oni su se vratili, ribarit će cijelu noć i neće biti koristi, bit će uzaludno. Kad pogledamo kako izgleda ta mala grupa, taj dio učenika, možda broj 7 nije nevažan, ali oni izgledaju otprilike kao utučeni, snuždeni ljudi koji su fizički zajedno, ali nisu povezani iznutra. Petar je među njima i on kaže idem ribariti. Mislim, Petar ne kaže hajdemo ribariti. Petar ne kaže ljudi moji, ajmo nešto raditi, ajmo neku hranu naći. On za sebe rješava. Ja idem ribariti. Ali to kaže naglas da ga drugi čuju i drugi kažu onda idemo i mi s tobom. Mi osjećamo da tu ima neki naravni autoritet kod Petra. Ono što Petar kaže za sebe, to će drugi prihvatiti i oponašati i činiti isto. Ali on još uvijek ne djeluje iz neke snage koja bi povezala druge. On nema neku niti volju da ih poveže, da kaže idemo pokrenuti se. Oni su zapravo zajedno fizički, ali još nisu povezani iznutra. I to može naličiti recimo jednoj zajednici, jednoj crkvi u kojoj su ljudi na jednom okupu, ali nema ništa što ih povezuje snažno iznutra. I svatko radi ono što misli da može napraviti. I rezultat je onako nikakav. Prazno. To može se odnositi na jednu bolnicu, na jedan fakultet, na jedan samostan, na sabor. Može se odnositi na sve ljudske grupe u kojima nema nečeg snažnoga što grupu poveže i njihove naravne snage zgusne u jednu snagu i pokrene u jedan projekt, nego su rastrkani. I svatko radi ono što smatra da je najbolje i rezultat je prazne mreže. Ništa. Dakle, tu se zatvorio krug koji će sada
na neki način početi sve iznova. Ali će početi ne snagom koju oni imaju, nego drugom snagom. I mislim da je to dosta važno da uočimo kako će taj kontakt s nečim, ili ne s nečim, s nekim tko je izvan tog kruga i koji će postati središte iznutra, kako će se promijeniti njihove međusobne odnosi, kako će nastati crkva. Dakle, oni uđu u lađu i love cijelu noć i ne ulove ništa. E sad, noć je prošla u frustraciji bacanja mreže i povlačenja praznih mreža nazad i u frustraciji da ne ide, jednostavno ne ide. Nekad u životu ne ide, što god napraviš ne ide. I sad, Ivan koji piše ovo daje čitateljima da znaju više nego li što znaju praktično sudionici u događaju. Na kraju, na obali stoji Isus i mi znamo da je Isus, a oni ne znaju da je Isus. Dakle, Ivan nam kaže, evo, vi znate više nego li što oni znaju. I naš prijevod kaže da Isus kaže, dječice, imate li što za prismog? Nekako, ja sam malo jutros gledao kako bi taj prijevod izgledao, pa onda ovo dječice, da to se može odnositi na učenike, to je nekakav naziv za učenike, ali zapravo pitanje je bilo nemate ribe, nemate nikakve ribe, nemate ništa. Dakle, ne toliko pitanje da li imaju što, nego neko već znanje, znam da nisu ništa ulovili. Idu na kraj, kaže, nema ribe, nisu ništa uhvatili. I oni kažu, naravno, nemamo. I sad dolazi njegova uputa, bacite mrežu na desnu stranu i naći ćete, i oni bace i nađu. Što Ivan hoće reći s ovim? On hoće reći, mi smo u vremenu nakon Uskrsa, Isus dolazi k svojima, kratko bude s njima i opet nestane, i sad se njima pojavljuje jedno krupno pitanje, gdje ga mi u svojem konkretnom životu možemo prepoznati, gdje možemo prepoznati da je on tu. To je naravno pitanje koje se tiče svih čitatelja Ivanova evanđelja, ne samo ove sedmorice učenika, nego gdje mi njega možemo prepoznati. Prvo što će upasti je da učenici su poslušni Božjoj riječi. To je jako važno, da su učenici poslušni učiteljevoj riječi. Bacite mrežu. To bacanje mreže rano ujutro nije po mjeri ribara. Ribari bacaju mrežu noću. I to bacanje mreže na desnu stranu ne znači baš puno. Riba se lovi s lijeve i s desne strane. Dakle, to nije po kompetencijama njihovim ribara, nego po poslušnosti njegove riječi. I poslušnost njegove riječi, kad rade ono što inače znaju raditi, kad rade svoj posao, odjedanput donosi plod. Dakle, do sad je bilo uprazno i sad odjedanput donosi plod. I tad počinju prepoznavati o kome je riječ. I sad Ivan kaže da je Isusa na obali prvi prepoznao učenik kojega je ljubio. U svojoj prilici onaj koji je pisao pismo. Ali on će to što je prepoznao reći i reći će Petru. Imamo sad ponovno taj par Ivana i Petra u kojem se ponovno pojavljuje ista logika. Ivan je, ili učenik kojega Isus ljubio, onaj koji prvi prepoznaje. On je prvi došao na grob i on prvi prepoznaje. To je na neki način lik koji se tiče jednog krila crkve. Onoga, to je učenik kojega Isus ljubio, to je ljubav, to je caritas, to je karizma, to je otvoreno za Božju blizinu kroz kroz emocije, kroz široko otvorene ruke. Dakle, to sve što se tiče karitasa, što se tiče ljubavi koja prepoznaje Božju blizinu.
I on je prvi prepoznaje, ali pušta ponovno Petra da prvi reagira. To je druga strana crkve, hijerarhijski dio, to je oni koji nose odgovornost, oni koji trebaju donijeti odluke, oni kojima je predana odgovornost i uloga da vode, da budu na čelu, da brinu za ostale. To je u ovom slučaju Petar. I kad je Petar čuo da je Gospodin, dakle Petar je čuo i prepoznao što ovaj kaže, on se baca u vodu i ide prvi na more, prvi na obalu. Ostali će dovući mreže i dovući ribe na obalu i na neki način donijeti to što su ulovili. Sad dolazi nekoliko detalja koji su važni za razumijevanje Euharistije. Oni dođu na obalu i već je sve pristavljeno. Naložena vatra, na vatri su ribe, na vatri je kruh. Te ribe nisu oni uhvatili i taj kruh nisu oni pekli. Sve je spremno. Dakle, oni mogu praktično doručkovati. Ali neće doručkovati, nego im kaže Isus, donesite riba što ih sad uloviste. Dakle, to nisu ribe koje su došle njihovim trudom, nego iz posluha. Ali jesu došle iz onoga što su oni činili svojim znanjem, svojim umijećem. I sad od tog što su oni doprinijeli za hranu sebe i drugih, donijeće na već pripravljenu žeravu, na ribe koje su već spremne i na kruh koji ih čeka za doručak. To je važan moment za Euharistiju. Euharistija je ono što Bog priprema. To je stol na kojem je već sve spremno. I hrana, i piće, i njegova prisutnost. Ali Bog hoće da mi donesemo od svoga truda, da to pomiješamo s njegovim, da stavimo na isti stol i da onda i njegovo i svoje dijelimo kao njegovo i kao svoje za hranu sviju. To je za mene jedna od najsnažnijih slika za Euharistiju. Euharistija je središte života crkve, od kojega se hrane svi koji dođu za stol, svi kojima je potrebna hrana, ali to nije hrana koja je došla samo s neba i to nije hrana koju smo samo mi pripravili. To je jedno i drugo. To je Božja volja da on, da tako kažem, kruh koji nam sprema učini od našeg brašna i od našeg brašna. Da ribu koju nam sprema da bude pomiješana i s ribama koje smo mi ulovili. Dakle, to je snažna slika koja kaže da ono što mi donesemo od svoga, nismo donijeli sve ribe koje su ulovljene, nego dio toga. Dakle, mi na Euharistiji skoro ne donosimo sve što smo zaradili svojim radom, ali donosimo dio, besplatno dajemo ga i to se pomiješa s onim što Bog donese. I to sad dijelimo svima. I sad nitko tko od toga jede ne može više znati je li to Petrovo, Matino ili to Božje. To je jedno i drugo. To je Božje i naše. Drugim riječima, Euharistija je to čudesno mjesto gdje Bog ono što on nama daje na način da mi možemo u tom vidjeti svoj dio, da možemo osjećati i mi sudjelujemo i u tom da se hranimo onim što Bog daje i u tom da hranimo druge. Dakle, Euharistija nije jednosmjerno usmjerena na to da sam ja gladan i dođem, nego ja jesam gladan, ja se jesam trudio i ja ću uzeti hranu koju mi Bog daje, ali ću istovremeno donijeti od svoga da se to pomiješa s njegom i da se mu drugi mogu hraniti. Mislim da je to nešto što nam može protumačiti, recimo, jedan mali gest kojega mi često puta zaboravljamo i možda ga ne znamo niti dobro pojasniti, a to je skupljanje milodara preko mise. Skupljanje milodara preko mise nije namijenjeno nekoj svrsi. U smislu da mi kažemo nekoj preciznoj svrsi. Danas skupljamo novac za tog i toga ili za tu i tu svrhu. To je nešto što ide u zajedničke potrebe, već kako se župa organizira, kako župa živi, već od čega, ali to je nešto što mi od svoga slobodno
dijelimo zato što hoćemo sudjelovati u Božoj volji da hrani sve nas zajedno. I mi na taj način sudjelujemo i vi. Mislim, kad mi ubacimo neki novac u to, jer novac je postao neki način kako mi sudjelujemo, ali to je samo simbol, da tako kažem, jer se to može proširiti na druge načine. Otprilike ja mogu zamisliti sebi, recimo, jednu zajednicu koja ne mora biti velika, ali jedna zajednica koja iz ove euharistijske slike funkcionira na sljedeći način. Recimo da u zajednici ima par ljudi, imate jednog liječnika, ima jednog odvjetnika, ima jednog vozača, ima jednog učitelja, ima jednog svećenika, dakle imamo različite ljude. Oni će po ovom modelu reći, ok, ja kao liječnik radim 8 sati dnevno, ali ja ću za ljude koji imaju poteškoće ili ne mogu platiti sebe osiguranje, odvojiti par sati u tjednu za te ljude. I to je ono što ja dajem u zajednički život. Drugi će reći, ja imam auto i od toga živim i svaki dan vozim 8 do 10 sati, ali ja ću tjedno 2 sata odvojiti za ljude kojima treba prijevoz i to ću dati župi, jednostavno ljudima kojima to treba. I tako redom. Drugim riječima, mi možemo samo zato što imamo, što znamo, dati jedan dio, donijeti na zajednički stol, da od toga žive oni koji trebaju hranu. Dakle, ovdje je samo hrana simbol, ali to se odnosi na sve ono. I mislim da je jako važno da svatko od nas da ono što radi, jedan dio tog daje ni za što, besplatno. Dakle, ako netko, ne znam, cijeli život radi kao nastavnik, predaje, on može nekoliko predavanja u različitim zgodama održati ni za što. Ili za neke dobrotvorne svrhe. Dakle, za život svijeta, jednostavno zato što mogu, što imam, mogu dati. Tu se krije nešto izrazito važnoga za ljudski život. Mi nismo samo ljudi koji trebamo, koji živimo od drugoga. Mi smo istovremeno i oni koji možemo dati drugima da žive. Ono što imamo, to može biti vrijeme, to može biti moje raspoloženje, moje razumijevanje, moje uho, to može biti novac, to može biti moja fizička snaga, to može biti neko izdvojeno vrijeme koje ću pokloniti za ovo ili za ono što ljudima treba. U svakom slučaju, život nam svakodnevno nudi prigode da mi na zajednički stol stavimo nešto svoga. I mislim da to kao uzvrat vraća jedno duboko zadovoljstvo koje smo spominjali na početku, to je zadovoljstvo promatrati kako sam nekoga nahranio. Dakle, to je ono izrazito zadovoljstvo. To nekada u restoranima, da ćemo se vratiti u restorane kad prođe korona, postoje ljudi koji vole svoj posao, bilo da je riječ o konobarima, bilo da je riječ o vlasnicima. Njima se na licu vidi kad su im gosti zadovoljni sa hranom. Njima je važno čuti je li bilo sve u redu. Jedan dio njih dođe kad gosti počnu jesti i pita ih je li sve u redu. Oni hoće da budu zadovoljni. Dakle, taj ljudski moment koji mi nalazimo posvuda je na neki način prisutan u Euharistiji. Euharistija je mjesto gdje ljudi mogu iskusiti i zadovoljstvo što utaže svoju glad, duhovnu glad za Božjom blizinom, za njegovom mudrošću, za njegovom riječju, za susretom s drugim ljudima, za zajedništvom, ali mogu istovremeno iskusiti da im dušu napunja to što su sami doprinijeli da drugi mogu utaže svoju glad. To je za mene jedna od najsnažnijih slika koju možemo nekako naći za Euharistiju. Naravno, oni će se uključiti u doručak, Isus kaže da je doručujte, i nitko se ne odvaži pitati ga, tko je, znali su tko je, ali ga nitko nije usudio pitati se. Isus im čini gest euharistijski, uzima i dijeli hranu. I to je taj trenutak na Genezareskom jezeru koji prati od početka do sada jednu široku scenu u kojoj su 7 učenika
obala, noć, lađa, ribe kojih nema, prazne mreže, a onda učitelj na obali, pa ulov ribe, pa povratak na obalu. Dakle, pratimo sve zajedno. I nakon tog će režiser ili pisac sve odvesti u jednu mutnu pozadinu i svratiti kameru na dva lika, na Isusa i Petra, na njihov razgovor. A to ćemo sutra. To je nova scena i ona zaslužuje pozornost jer je riječ o susretu Isusa i Petra kojega naravno poznajemo već iz različitih situacija, ali ovo je isto tako vrlo neobični susret, vrlo neobična priča. Evo, meni isto jako zanimljivo naglasiti ovo kako su se oni vratili svojim poslovima. I baš iz svog osobnog iskustva i slušajući svjedočanstvo drugih ljudi, nakon što iskusimo živog Gospodina u našem životu, desi se jedna ekstremna promjena iznutra. Međutim, kao da dolazi neka potreba da se sve izvana promijeni. I onda sam ja mislila od jednog, što ću sad raditi? I onda sam zapravo, shvatila da su stvari vrlo jednostavno. Vrati se tamo gdje si bila, ali ništa neće biti isto. Sada ćeš skakati s Gospodinom i iskusit ćeš koliko je to u biti lakše. Meni je bilo osobno lakše, recimo, pristupiti svom starom poslu i onome u biti što volim, ali ovaj put u skroz drugačijim okolnostima, svjesna da je Gospodin sa mnom na svakom koraku. Tako da sam zapravo prvo promišljala možda čak i o promjeni nekoj malo većoj, ali to što ja sam izabrala posao koji jesam, nije bez veze, nije bez razloga. Izabrala sam zato što to volim i to je moj poziv. I sada jedino što se promijenilo na koji način živim taj poziv. I onda taj poziv postane zapravo plodonosniji kad ga živim s Gospodinom. To je točno, jer gotovo da nema onog što ljudi mogu raditi, a da kroz to ne može prolaziti Božja prisutnost i Božje svjetlo. I ovo je vrlo obični posao, ali on je postao slika uopće pastoralnog rada. Ribarski zanat je obični posao, ali mi i dalje papu zovemo ribarem. Dakle, on je onaj koji je preuzeo taj posao. Imamo metaforu mreža. Metafora mreže je stalno dobiva još neko novo značenje. Dakle, za nas je jako važno da susret s Bogom ne znači radikalnu promjenu kompletnog života, nego radikalnu promjenu stava u životu, stava prema svojem poslu, prema ljudima, prema njemu, stava poslušnosti prema njegovoj riječi, ali mi svaki posao možemo činiti na dobro svijeta. I to je, recimo, jedna od važnih stvari, jer svaki posao je usmjeren na dobrotu. Dakle, sve ono što ljudi rade mogu učiniti mjestom gdje se kuša Božja blizina. I zato je i ovaj susret s Isusom u svakodnevici. Pogledaj kako, recimo, Novi Zavjet govori o tom gdje se susreće Boga. Mi, kad otvorimo Lukino evanđelje, onda prvi opis susretanja Božijeg vjesnika anđela je u hramu. Tamo je Zaharija koji obavlja službu, susreće se u hramu. Ali već nakon toga opis koji je gotovo u svim elementima sličan kao opis susreta anđela i Zaharije, opis susreta anđela i Marije je u svakodnevici. Marija je kod kuće, dakle u njezinom domu. I sad ovdje susret s Isusom nije u hramu, nije u Jeruzalemu, nego u onom poslu koji oni rade. To je ono što je Ivan opisao u 4. poglavlju susret Isusa i Samarijanke. Samarijanka je išla na najobičniji svakodnevni posao crpist vodu i tamo se susrela s Bogom. Tako da u najobičnijim stvarima koje mi radimo možemo susresti Boga.
Jedan novinar koji radi za svojim računalom može na tom mjestu susret Boga, čak i ako je do tad pisao podrugljive poruke o ljudima koji vjeruju i o Bogu samom, može mu se dogoditi da ga susretne na svojem radnom stolu, da ga susretne do svoje kamere, da ga susretne u rečenici koju će upisati. Dakle, nema mjesta gdje se ne može dogoditi taj susret. On se dogodio ovdje na najobičnijem svakodnevnom načinu kako ribare žive. Mislim, cijelu noć ribarati, što će ribare prvo napraviti? Ići će na obalu, skupit će malo granja i zapalit će vatru i baciti par srdela da se okrijepe, da mogu ići doma, da mogu završiti posao. To je ono što se ponekad ljeti, kad imamo sreće, ustat ranije pa šetat našim malim ribarskim mjestima, susretne još uvijek, dođete još prije nego izađe sunce, već vidite tamo negdje miriše srdela na gradelama, jer su ljudi došli iz posla koji su cijelu noć obavljali i naravno će doručkovati ono što im je najbliže pri ruci, to je riba koju su upravo ulovili. Taj moment da mi u svakodnevnom svom životu možemo susresti Boga. Se vraćamo na ono kako se Gospodin zapravo, on ide našim tempom i on se nalazi u našim interesima, jer tamo gdje su naši interesi, to je jezik koji razumijemo i kroz koji nam on govori. To mi je sjajno. A u međuvremenu, dok smo mi pričali, mala Franceska je došla na svijet. Bravo, Franceska. Eto, tako. Bravo si. Baš je radostan. I život se rađa. I život se radi. Ima ona jako lijepa pjesma, Oliver pjeva, sjajna, to je sjajna pjesma. Eto ga, mi smo sutra sa Petrom i Isusom nastavljamo Ivanovo evanđelje, a vama želim ugodan i blagoslovljen dan. Hvala ti, Blanka, i tebi bio lijep dan.